Moje ime je Ljiljana Baniček, a moje pitanje za vas je: šta za vas predstavlja Božić? Da li je Božić samo jedan lijep dio naše tradicije? Da li je Božić samo jedan lijep praznik? Ili Božić predstavlja nešto puno više od toga? I mi svake godine proslavljamo Božić. Svake godine proslavljamo nečije rođenje, ali koliko poznajemo onoga čiji rođendan mi slavimo? I zato bih volila da svi postavimo sebi to pitanje sada. Koliko poznajem tu osobu čiji ja rođendan slavim svake godine? Da bih upoznala tu osobu, meni je bilo potrebno da nađem odgovore na dva pitanja. A to su: ko je rođen na Božić i zbog čega je? Zašto je rođen? Evanđelist Luka u 2. glavi 11. stih kaže: danas vam se u Davidovom gradu rodio spasitelj, Gospod Hristos. I Luka ovdje stavlja akcenat na spasitelj, da se danas rodio spasitelj. Ali spasitelj čega? Čega je to Isus došao, od čega je Isus došao da nas spase? Ja bih rekla da je došao da nas spasi najviše od nas samih. Da je došao da nas spasi od naših grijeha. Da je došao da nas spasi od svih onih loših stvari koje smo uradili, koje su nas odvojile od Boga. I to je spasitelj koga nam je Bog još u Starom Zavjetu, bez obzira na našu neposlušnost, obećao. Obećao nam je da će nam poslati spasitelja. I kada znamo ko se rodio, da se rodio spasitelj, onda je sljedeće logično pitanje: zašto se rodio? Kažu da je najtraženiji i najpoznatiji stih Novog Zavjeta da se nalazi u Evanđelju po Jovanu, u 3. glavi 16. stih, a kaže: jer je Bog toliko ljubio svijet da je dao svoga jedinorođenog sina, da nijedan koji u njega vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni. I mi u ovim stihovima vidimo svu Božju puninu ljubavi prema nama grešnima. On je dao svog sina, dao je ono najvrijednije, najdragocjenije za nas koji smo grešni. I Isus Hrist je u stvari taj najveći, najdragocjeniji poklon koji je čovječanstvo ikada moglo da primi. I kada znamo ko se rodio, kada znamo zašto se rodio, onda je treće pitanje na koje također trebamo da sebi postavimo pitanje: šta ja trebam da uradim sa tim poklonom? I Božji poklon je ovdje. I pozivnica je otvorena 24 sata. I Bog nam je dao slobodan izbor. Mi taj poklon možemo odbiti i reći: ne hvala, meni spasitelj nije potreban. Onda slavljenje Božića gubi bilo kakvu smisao. Sa druge strane možemo prihvatiti taj dar, možemo prihvatiti Isusa. I ako prihvatimo Isusa kao spasitelja, ako prihvatimo Isusa kao onog spasitelja koga nam je Bog obećao, ako prihvatimo spasitelja kao onoga koji je došao da plati za naš grijeh, ako prihvatimo spasitelja koji je došao da nas izmjeri sa Bogom, mi tek onda možemo razumjeti suštinu hrišćanstva i reći da smo hrišćani. Hrišćani ne zato što smo se rodili u hrišćanskoj porodici, nego hrišćani zato što smo prihvatili Hrista u svoje srce i tako postali hrišćani. I sada, dok se bliži vrijeme praznika, ljudi se pripremaju se za praznike, ali ja vas pozivam da pripremite i svoje srce, da pripremite svoje srce za Isusa. I znamo prije 2000 godina kada se trebao roditi, za njega nije bilo mjesta u gostionici, za njega nije bilo mjesta u nekom lijepom, toplom mjestu. Rodio se u štalici, rodio se u pećini, na hladnom, na mokrom mjestu. Zato vas pozivam da u svom toplom srcu pripremite te jaslice za Isusa, da bi se prije svega mogao roditi u našim srcima. Jer tek onda, kada se Isus rodi u našim srcima, kada postane dio našeg života, mi ćemo tek onda razumjeti onu poruku i riječi sa kojima se pozdravljamo: Hristos se rodi. I upravo s tim riječima na kraju ja želim da vas pozdravim, želim da vam poželim mir Božji, Hristos se rodi.